Kada planirate krenuti s obnovom Siska? Prezentacija o stanju potresne obnove javnih objekata grada Siska, koju nam je gradonačelnica predstavila u rujnu prošle godine, pokazala nam je da su za većinu prijavljenih projekata odobrena sredstva iz fonda solidarnosti. Zašto onda ne vidimo otvorena gradilišta kada šetamo po gradu? Iako je prošlo više od 2 mjeseca od posljednje sjednice, ovih par točaka današnjeg dnevnog reda dokazuju da gradonačelnica ne odrađuje ni druge poslove. Pa tako na pitanje našeg kolege Tomislava Matlekovića, koji su projekti realizirani za razvoj Topolovca i što se planira u sljedećem razdoblju, gradonačelnica odgovara kako su u Topolovcu realizirani sveobuhvatni i ambiciozni projekti na svim razvojnim poljima, a identični su predviđeni i za naredno nesagledivo razdoblje. Jer gradonačelnice, Sisak ima pravo na obnovu. Vlada Republike Hrvatske vam je odmah nakon potresa isplatila 20 milijuna kuna. Isplaćen vam je i zajam Svjetske banke u iznosu 25 milijuna kuna. Nedavno vam je vlada ponovno dodijelila 4 milijuna eura, odnosno 30 milijuna kuna. Preko Fonda solidarnosti, uključujući cestovnu infrastrukturu, osigurano vam je 180 milijuna kuna, a za vrtić u Galdovu kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti 23 milijuna kuna.